Dobrodošli u novi video. U današnjem videu snimamo ja i moj friend Lili. On će vam biti demonstrator, ja ću biti teoretičar. Snimamo kako napraviti savršenu tehniku mrtvog dizanja. Inače ja to znam. Ne znam, ali naučit ćemo ga. I ajmo prvo teorije da pokrijemo. Znači imamo nekoliko vrsta dizanja. Bugarsko, rumunjsko, sumo, tralalala svakako. Ali osnovna vrsta mrtvog dizanja je rumunjski deadlift, znači sa ravnim nogama. Hajde, sad ćemo demonstrirati. Čekaj, jebote. Čekaj, ajde da još jednom. Mrtvo dizanje ima 15 principa, znači kako ga pravilno izvesti. Prvi princip je pravilno postavljanje nogu. Dođeš znači do pola stopala, tako, još malo, još 2 cm. Još, je tako. Znači ovo je pravilno. Zato je kad se on stagne, njemu će potpuno taman dotaći šiku. Nakon toga malo prst, on sad dobro drži, prsti malo samo trebaju biti razdvojeni. To je princip broj 2. Princip broj 3, primanje šipke, znači grip. Sa malim prstom mora biti najveća snaga primanja, zato da bismo aktivirali živčani puls koji ćemo aktivirati leđa. Dobro, nakon toga samo probaš, znači vježba je taka da samo primiš i guraš, znači to je treći princip. Zamisli da ovdje imaš papir kojeg trebaš poderat nogama. Znači ovako, kao da to hoćeš napraviti. I sad probaj shvatati. Aj ponovno pokaži ovo deranje papira. Znači, zamišljate si da ovo želite napraviti na podu. To. Kad si to zamislite, onda ćete aktivirati boost, da, bitna aktivacija. I sad napravi sve to troje, ali nemaju dvojiti uteg, znači to je vježba, samo pol. Kupi koljenu ne bi trebalo preći 15 stupnjeva. Njemu je loža malo skraćena, tako da, evo ovo je već bolje i treba još malo. Još malo ili ide? Da, sad ti leđa malo. Dobro, na njemu treba još raditi, ali... A ja ću da. Znači ovo je kut od 15 stupnjeva. Znači, nakon što smo usvojili ove principe, idemo dalje. Ajde, postavi se opet u isti položaj. Primi šipku, deli papir. Sad sljedeći što ćemo napraviti je zarotirati cijelu ruku, vanjska rotacija. S tim ćemo aktivirati lat koji će nam držati donju kralježnicu u neutralnom položaju. Naglasak na neutralno, a ne ravno. Znači, neutralno je kako stojimo. Taj položaj želimo zadržati tokom cijelog pokreta. I sljedeće koje se nadovezuje uz to, ajde još jedan primjer. Ajde zavrti opet lopatice. Sad probaj samo malo dodati tonusa u trapezu. Samo malo, spoj lopatice, samo malo spoj lopatice. Još. Evo, savršeno. Ovo je idealna pozicija za početak dizanja. Dobro, pusti. Prekin. Primjer kako izgleda divlja životinja u svom prirodnom staništu. Ajde. Divlja životinja. Sljedeći princip je znači pravilno disanje koje se zove na engleskom bracing. To otprilike izgleda ovako. Udahnete puna pluća. Ispušete otprilike 1/3 tog volumena i uz to ispuštanje stisnete trbuh sa svih. To se zove breathe into your balls. Da, zapravo je najbitnije da glavni dio stiskanja trbuha bude u ovom dijelu, da ne bi dobili bruk. Kaj ti kao neki ab check sad radiš, ha?
I znači, prije nego što uđete uopće u deadlift, prvo napravite disanje i onda idete sve ostale principe na to. I koro kepček. Prvo disanje. Diši, borat. To. Bravo. Savršeno. Sljedeći princip je da zamislite ne da dižete uteg od poda, nego da želite skočiti s njim u stilu ski jumpa. Znači, znate kako on ide onako, Malo se nagrete s utegom unazad. da, želite ga vući gore i nazad. Znači, da vam cijelo vrijeme ide uz, vidite kako ja imam podora na tu, od vučenja šipke. Jer šipka mora, znači, cijelo vrijeme mora ona ići ovdje. Uz potkoljenicu. U jednom trenutku se ne smije odvojiti. Ajde, probaj još jednom. Tako je. Ajde. Sporije, ne moraš žuriti. Deranje papira, znači, laktove vrati iza. Tako. Digni glavu u neutralnom položaju. Tako. Eto. Znači, jednom ja demonstrirati, znači sve. Idemo, znači, od foot placinga, prilike centimetar do šipke, noge širim prema van, najveći stizak s prstima, idemo bracing koji se treba na početku napraviti, rotacija prema van, mojih ruku, stiskanje trapeza, viš kako odleti. Pravilno bacanje, naravno, ne zaobilazno. Ne, ovo nije pravilno bacanje. Sad na kraju. A čekaj, pravilno bacanje. Daj ga, zgruni ga u pod. Čekaj, ajde sad maknu. To. Mora propast ispod, ako nije propalo nije dobro. Dobro. Evo, nadam se da vam se svidio ovaj edukativni video. Pokušajte si to sve. Vjerojatno nećete uspjeti pohvatati sve odjednom, pa si to probajte u nekakve etape, tipa jedan trening probajte 3, sljedeći trening 3, dok ne usvojite sve. Hvala što ste gledali video, lajkajte ako sam vam pomogao i followujte Ilirijana Kolđeraja na Instagramu. I naravno lupite jedan subscribe I like.